James Allen, 20. svibnja. Uistinu je radosna vijest ona Isusova poruka koja čovjeku otkriva njegove božanske mogućnosti, koja čovječanstvu pogođenom grijehom u suštini govori neka uzme svoj ležaj i hoda, koja čovjeku kaže da više ne mora biti stvorenje tame, neznanja i grijeha, već može povjerovati u dobrotu, a zatim bdjeti, nastojati i pobjeđivati sve dok ne ostvari ovu bezgrešnu dobrotu u svom životu. U ovakvoj vjeri i pobjedova čovjekov vodič nije samo ono savršeno pravilo koje je Isus utjelovao svojim uputama, već i onaj unutarnji vodič, duh istine u vlastitom srcu. Ona svjetlost koja osvijetli sve koji stignu na ovaj svijet. A slijedeći tu svjetlost, čovjek nesumnjivo svjedoči božanskom podrijetlu ovih uputa. Spoznaj savršenu dobrotu vječnog Krista. Kraljevstvo nebesko savršeno je pouzdanje, savršeno znanje i savršeni mir.